U Mostaru pozdravljam gospodina Slavu Kukića, doktora socioloških znanosti. Gospodine Kukiću, kako komentirate ovo priopćenje? Izgleda da je, što bi narod rekao, Mara prevršila mjeru. Da je američka i evropska administracija konačno odlučila da primjeni logiku takozvane mrkve i batine. Pitanje je, međutim, što će od svega toga biti? Po današnjoj reakciji predsjednika HDZ-a bi se moglo suditi kako je posrijedi još jedan propao pokušaj međunarodne zajednice, no ostaje da se vidi. Gospodine Kukiću, zbunjujuće je što u jednom dijelu međunarodna zajednica diže ruke od cijele ove priče, a već u drugom pasusu daju smjernice i predsjedniku federacije i za oba HDZ-a. Točno. Međunarodna zajednica već nekoliko godina zapravo zbunjujuće djeluje i kad je u pitanju federacija i kad je u pitanju Bosne i Hercegovine, ali i kad je u pitanju drugi dio Bosne i Hercegovine. U čitavoj ovoj priči, primjera radi, doista čudi da je Republika Srpska abolirana, da je Dodik na izvjestan način dobio zeleno svjetlo i da govori i da radi što mu volje. No, riješili se međunarodna zajednica konačno umiješati u ono što joj je i prema Dejtonskom sporazumu obaveza, ne znači da Oluja neće odnijeti i apsolutnog gospodara drugog dijela ove zemlje. Dobro, kako biste vi onda protumačili ovaj potez međunarodne zajednice? Znači li to da oni dižu ruke i više ih nije briga što se ovdje događa, neka se sami lokalni političari dogovore, ili ozbiljnost ovog tona znači i ozbiljne najave nekih ozbiljnih poteza iste te međunarodne zajednice? Volio bih iskreno u to vjerovati. Zapravo dva su moguća scenarija. Prvi, da domaću zadaću riješe domaći igrači. Taj mi scenarij, barem prema dosadašnjim iskustvima, djeluje poprilično neozbiljno. I drugi, da međunarodna zajednica vanjskim pritiskom stimulira proces svoje vrste katarze, ozdravljivanja bosansko-hercegovačkog društva bez kojega nema ni bilo kakvih drugih promjena. A to bi onda značilo izbacivanje iz igre mnogih koji su na terenu još od ratnih vremena. Gospodine Kukiću, hvala vam lijepa na sudjelovanju u programu Al Jazeera.